Dame i gospodo, mi u Odlučnosti i pravednosti dali smo izraditi znanstveno-pravnu analizu kršenja europskog prava od strane vlasti u Hrvatskoj. To jest dokumentiranje stvarnog stanja u Hrvatskoj od strane jedne ugledne i vjerodostojne europske institucije. Hrvatski građani znaju kako stvarno žive, koliko su im niske plaće, a koliko visoke cijene, koliko su često zlostavljani na radnom mjestu, kako ih sudovi ne štite ili kako sudovi, skupa s HNB-om, pomažu lihvarskim agencijama. Ali sve ove anomalije mi u hrvatskim medijima ili od političkih stranaka ne možemo čuti. Nitko od političkih opcija ne traži da se zakoni u Hrvatskoj provode kao u ostalim članicama Europske unije. Dakle, kada bi Plenković, Zoran Milanović ili Boris Vujčić bili Austrijanci ili Česi, oni ne bi bili na svojim sadašnjim funkcijama, već bi bili procesuirani. Ova ekspertiza pak dokumentira i da se njihovoj bahatoj politici, a na temelju europskog prava, može stati na kraj, do mogućnosti oduzimanja osobne imovine zbog nanošenja štete hrvatskim građanima. Dakle, Plenkoviću, Milanoviću ili Jandrokoviću se može oduzeti osobna imovina zato što krše zakone i nanose štetu hrvatskim građanima. Za hrvatske građane je pak žalosno da nitko od današnje političke scene ne traži jednaka prava za hrvatske građane kao što ih imaju drugi građani Europske unije. Jer primjena europskog prava značila bi bolji život, značila bi životnu sigurnost, dakle u tom slučaju Hrvati ne bi morali odlaziti iz svoje domovine. Nitko do sada u Hrvatskoj nije koristio one mehanizme koje nam kao članici Europske unije stoje na raspolaganju. Znači, političke i društvene elite pasivno su promatrale kako hrvatski građani odlaze u druge države Europske unije kako bi živjeli u uređenim sredinama, što u svojoj domovini nisu mogli ostvariti. Mi u OIP-u današnjim danom počinjemo koristiti mehanizme koje nam kao članici Europske unije stoje na raspolaganju, a s ciljem da se u Hrvatskoj zakoni počnu primjenjivati kao i u drugim državama Europske unije. Jer to jest temeljni preduvjet da Hrvatska postane uspješna država sa zadovoljnim ljudima. Profesor dr. Hans-Peter Schwintowski iz Pravnog fakulteta Humboldt sveučilišta iz Berlina, koji je dva puta bio dekan tog pravnog fakulteta, izradio je ovaj dokument na temelju kojega ćemo pokrenuti postupke i pred mjerodavnim tijelima Europske komisije, ali i pred sudom Europske unije u Luksemburgu. Europska unija, dame i gospodo, nisu samo europska sredstva koja onda nekakvi Plenkovići, Milanovići, Gabrijele Žalac ili Nine Obuljen Koržinek koriste za osobno bogaćenje. Europska unija, kako i navedena analiza kaže, jest zajednica vrijednosti u kojoj su prava svakog građanina Europske unije na život u uređenoj državi u kojoj su svi jednaki pred zakonom zajamčena. U Hrvatskoj je pak istina sljedeća. Kada običan građanin piše nekakvom državnom tijelu, u pravilu uopće ne dobije odgovor. Kada piše državnom odvjetništvu, također ne dobije odgovor. Kada se naručuje na specijalistički zdravstveni pregled, dobiva termin koji ne rješava njegov zdravstveni problem. Ali kada običan građanin zakasni 5 minuta platiti parkiranje, promptno dobiva kaznu i ako je ne plati u roku, bit će nemilosrdno ovršen. Dok istovremeno za moćnike zakoni ne vrijede, Plenković i njegovi pomagači su otuđili hrvatskim građanima milijarde eura i nikada nitko od njih nije za ta djela odgovarao. Jednostavno, sustav u Hrvatskoj uvijek ima opravdanje za moćnike i uvijek ima razlog gaziti običnog građanina. Ali sve navedeno je protivno europskome pravu kojeg se Hrvatska mora držati jer je potpisala ugovor o Europskoj uniji. Imala sam tešku zadaću znanstvenicima iz Berlina objasniti da u Hrvatskoj državi, dakle punopravnoj članici Europske unije, državno odvjetništvo ne odgovara na kaznene prijave koje sam kao zastupnica podnosila. Dakle, to je u bilo kojoj iole uređenoj državi nezamislivo. Ja 4 godine nisam dobila odgovor na zastupničko pitanje koliko novaca je od Republike Hrvatske i državnih tvrtki uprihodio sadašnji predsjednik Ustavnog suda Miroslav Šeparović. Model vladanja hrvatskom državom gotovo 25 godina glasi: blokiraj pravosuđe, da to pravosuđe ne smije provoditi zakone, i korumpiraj i ucijeni medije da se o lopovluku javno ne govori. I tu dolazimo do problema. Neovisno pravosuđe koje radi isključivo po zakonu je obveza po ugovoru o Europskoj uniji. Kao i sloboda medija i pravo građana na informaciju koje jamče
Europska povelja i svi dokumenti Europske unije. Dakle, sve ove europske obveze se ne primjenjuju u Hrvatskoj, a posljedice tih zlouporaba osjećaju svi hrvatski građani na svojim plaćama i na bolesno visokim cijenama. Profesor Švintovski pak u svojoj ekspertizi konstatira, citiram, slobodno i pluralističko medijsko okruženje od ključnog je značenja za očuvanje vladavine prava, s obzirom na to da su upravo neovisni i slobodni mediji oni koji na red pozivaju institucije i pozicije moći ukoliko iste ne vrše svoju ulogu čuvara demokracije. U izvješću su navedeni slučaj afere INA, izbor kompromitiranog suca Ivana Turudića za glavnog državnog odvjetnika, slučaj Pavla Vujnovca i PPD-a, blokirano pravosuđe i korumpiranje medija. U izvješću je također analiziran slučaj krađe izbora, koji se dogodio na izborima 17. travnja 2024. godine prilikom izbora novog saziva Hrvatskog sabora. Vladajućim strukturama, Plenkovićevom HDZ-u i Grbinovom i Milanovićevom SDP-u i njihovim pomagačima DP-u, Možemo i ostalim akterima, normalno je da glasačke listiće tiska Šeksov nećak. Njima je normalno da su glasačke kutije neprozirne i od raspadljivog kartonskog materijala. Što je hrvatskim političarima normalno, to je hrvatskim građanima i europskim znanstvenicima nenormalno. I ovdje citiram profesora Švintovskog iz njegovog znanstvenog rada na stranici 13. Država članica u kojoj se ne može isključiti da su izbori lažirani i da se na njih utjecalo, na kraju raspolaže vladom sastavljenu od članova koje po demokratskim principima zapravo nisu legitimni. Očito je da članovi takve vlade nužno opstruiraju sudstvo i odvjetništvo kako bi zaštitili sebe i svoje saveznike i kako bi se bogatili. Posljedica toga su samovolja, zlouporaba ovlasti, narušavanje tržišnog natjecanja i kršenja ljudskih prava. Sve to jasno krši temeljne vrijednosti članka 2. Ugovora Europske unije na koji se Hrvatska obvezala. Kraj citata. Profesor Švintovski jasno daje do znanja da navedene zlouporabe koje čine vladajuće strukture u Hrvatskoj čine hrvatske građane drugorazrednim građanima Europske unije. A upravo se s time OIP i ja nećemo pomiriti. I zato smo dali izraditi ovo znanstveno stajalište na temelju kojega ćemo putem europskih mehanizama prisiliti hrvatske vlasti da počnu primjenjivati zakone, a što će automatski biti i razobličavanje lopovluka koji dominira hrvatskim društvom. Hrvatski građani su proteklih desetljeća navikli na političare koji ih lažu, te na medije koji te laži pokrivaju i skrivaju. Jer tko se više sjeća afere Spice, privatizacije Croatia osiguranje ili da je Gordan Jandroković bio nosač kufera Ivi Sanaderu, a danas štiti kriminal u Hrvatskoj pošti. Hrvatski političari uzimaju novce hrvatskim građanima i s tim novcima korumpiraju medije, kako bi ti mediji skrbili o tome da se afere zaboravljaju ili da se nekome afere izmišljaju. Mi u OIP-u nismo potkupljivi i nas se ne može ucijeniti. Naša odlučna namjera da Hrvatsku uredimo kao funkcionalnu državu u kojoj će se zakoni primjenjivati efikasno i prema svakome jednako jest temelj našega političkog djelovanja i od kojeg nikada nećemo odustati. Nećemo se pomiriti s namjerom današnje političke scene da hrvatske građane navikavaju na to da nered, korupciju i nepravdu doživljavaju nečim normalnim. Za razliku od hrvatskih sudova, Europski sud će u razumnom roku donijeti odluke, a za razliku od hrvatske vlade, Europska komisija će se morati očitovati o ovom znanstvenom stajalištu. Hrvatski političari, suci i medijski moćnici navikli su se raditi što ih je volja i da za ništa ne odgovaraju. Ali toj praksi ćemo isto stati na kraj. I zato naglašavam posljedice kojih Plenković, Milanović, Miroslav Šeparović, Turudić, Pavo Vujnovac i svi drugi akteri trebaju biti svjesni. Naime, ova ekspertiza jasno konstatira. Ukoliko se ovakve tvrdnje potvrde, navodi o zlouporabama i korupciji, vlada bi morala podnijeti ostavku i odgovarati. Zamislivi su kazneni postupci i naknade štete, uključujući oduzimanja imovine onima koji su bili upleteni u ovakve radnje. Da pojasnim, ukoliko se zlouporabe dokažu, a one su bjelodane i nesporne, osobno će odgovarati oni koji su sudjelovali u zlouporabama. Toga trebaju biti svjesni i u Državnom izbornom povjerenstvu i u Ustavnom sudu.
Dakle, ovo je europska politika i pravo koje se primjenjuje u uređenim europskim državama. To se zove kultura odgovornosti, a u današnjoj Hrvatskoj se, nažalost, primjenjuje kultura laganja i varanja. Mene zbog zalaganja za ova navedena, dokazana europska načela, koja su od esencijalne važnosti za sve hrvatske građane, za njihov standard i njihov svakodnevni život, mainstream mediji izoliraju ili me proglašavaju nerazumnom, egoističnom. Jednostavno, po njima, ja nisam politički mudra. Po toj logici, politički su mudri Domovinski pokret, SDP, MOST, IDS i HNS, kojima je normalno da Šeksov nećak tiska glasačke listiće, kojima je normalno da protiv Todorića ni nakon 7 godina nema optužnice, kojima je normalno da HNB krši zakone i europske uredbe kako bi lihvarske agencije ostvarivale milijarde prometa i cipelarile hrvatske građane. Njima svima je normalno da 2024. godine Plenković u Dnevniku nastupa 20 minuta s pitanjima kakvih se ne bi posramili ni dvorski novinar Josipa Broza, a koja otprilike glase: gospodine Plenkoviću, zašto ste vi tako pametni? Dakle, degutantne scene koje negiraju nedvojbenu istinu da se Hrvatska razgrađuje, da je zbog korupcije i njezinih posljedica iz Hrvatske pobjeglo 500.000 ljudi. Ali ta pitanja su u današnjoj Hrvatskoj zabranjena. Upravo ću iz navedenih razloga ovo znanstveno stajalište poslati i na sve relevantne institucije u Hrvatskoj. Od HAZU-a do pravnih fakulteta, od sudova do DORH-a, ključnim predstavnicima Katoličke crkve, ali i ostalim nevladinim organizacijama, s molbom i zahtjevom da se o ovom dokumentu očituju. Jer pripadnost, primjerice, akademskoj zajednici znači i društvenu odgovornost. A ta društvena odgovornost podrazumijeva i dignuti glas protiv nepravde i suprotstaviti se pojavnostima koje ugrožavaju temeljnu opstojnost Hrvatske države. I molim, neka se pripadnici akademske zajednice očituju i, ukoliko su toga mišljenja, kažu da su ova stajališta netočna i da je stanje u Hrvatskoj savršeno, ali neka to i obrazlože. Dame i gospodo, metoda iz razno raznih totalitarističkih kuhinja koje su opstajale desetljećima glasi: blokiraj institucije, kontroliraj sredstva javnog informiranja, a one koji tu idilu ugrožavaju izoliraj, pokradi, a nekada je bilo i eliminiraj. Ali tada Hrvatska nije bila članica Europske unije i poznato je da nitko do sada na hrvatskoj političkoj sceni nije toliko sistematično, jasno i uporno zahtijevao poštivanje zakona kao što to radimo mi u OIP-u. Stoga će OIP, putem mehanizama koji nam stoje na raspolaganju te sustavnim djelovanjem u Hrvatskoj, ostvariti svoj politički cilj. A on glasi: funkcionalna vladavina prava. To će istovremeno značiti uklanjanje velikog dijela današnje političke i medijske scene s njihovih položaja, čime će u Hrvatskoj biti uspostavljene pretpostavke gospodarskog razvoja, uređenog tržišta te poštivanje temeljnih ljudskih i građanskih prava u Hrvatskoj. Mi u OIP-u nećemo biti manekeni lažne demokracije kao što su to MOST ili Možemo. Nećemo biti lažni domoljubi kao što su to Domovinski pokret ili HDZ, niti lažni socijaldemokrati kao što su to Grbinovi SDP-ovci. OIP je istinski zastupnik interesa hrvatskih građana, koji će se odlučno obračunati s lopovlukom i bezakonjem i od Hrvatske stvoriti funkcionalnu i uspješnu državu.